igračka u muzeju. Jednog lijepog sunčanog dana Biba, Bobi, Zazi, Zina i robot R1 šetali su centrom grada. Htjeli su posjetiti neki muzej, a poslije toga možda i otići u kino. Evo jedno od meni najdražih mjesta. Prirodoslovni muzej. I meni! Hoćemo li ući? Hajde, idemo! Zuf, Zik, Zuli, što vi radite ovdje? Hej, čekajte, što to radite? Bobi, meni tu ništa nije jasno. Zašto su Zuf, Zik i Zuli ovdje? Nisu li otišli na Zaz? Da, i što su radili u muzeju? I kakav je ono bio kamen? Idemo za njima da otkrijemo. Brzo, može? Ne vidim ih nigdje. Pa ni ja. Kamo su otišli? Oho, što li je ovo? Gle što pokazuje R1. Nevjerojatno! Bravo, R1! Bravo! Ti si najbolji robot na svijetu! Kao što već znate, R1 bio je poseban robot. Mogao je učiniti stvarno nevjerojatne stvari. Da. U to ćete se uskoro uvjeriti. Aha. Zina? Zazi? Kakve su ovo zuzalaštine? Zazulčići, što ste radili u muzeju? Kakav je to kamen? Ne znate li da ne smijete uzimati ono što vam ne pripada, a pogotovo ne iz muzeja? Da, to se zove krađa. Biba, razumiješ što nam žele reći? Ništa ne razumijem, Bobi, ništa. Ovako, ništa vas mi ne razumijemo, ali za krađu nema izgovora. Odmah da ste vratili kamen u muzej. Odmah! Uf, Bobi, zašto nemamo nekoga tko razumije zazulski da nam to prevede? Ja ne mislim da su ga htjeli ukrasti. A ti? Ovaj kamen je meteor koji potječe iz Zazulskog sunčevog sustava. Kamen ima posebnu moć koja može pomoći Zazulčićima kad se nađu u opasnosti. Zar stvarno? Biba, ovo je jako zanimljivo.
Nisam još čuo za ovakav kamen. Pip, pip, pip. Kad je opasnost blizu, kamen počinje svijetiti kao upozorenje. Zato mora biti vraćen nazad. Na zemlji od njega nema nikakve koristi. Ne znam što da ti kažem, Biba. Moguće je da ima pravo. Ovaj put ste gotovi. Zazulčići, kad ste u blizini ovog kamena nemate supermoći. Kamen ih poništava. Bobi, što da radimo? Borit ćemo se s njima, Biba. Moramo zaštititi Zazulčiće. Bip, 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 bip. Sad ćete vidjeti. Bip, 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 bip. Brzo! Zazi! Zina! Zik! Zof! Zuli! Brzo! Oj, pobjegli su. Moramo ih pronaći i uzeti im taj kamen s mjesta. Ajmo! Da, svakako, kapetane, da. Prijatelji, ovo je spas u zadnji čas. Ali, što se dogodilo? Kamo su otišli? Kamo ih je odveo portal? Ajme! Stvarno, što mislite? Gdje će završiti ovog puta? A to ćete, prijatelji, otkriti sljedeći put. Da, doviđenja!